Tonina Ibrulj, zahvaljujući Erasmus Plus projektu, ali i suradnji Mostarskog i sveučilišta Radbau u Nizozemskoj, na toj je visokoškolskoj instituciji pohađala doktorsku ljetnu školu. Za nju ističe nevjerojatno iskustvo, tim više jer su im svoja znanja prenosili brojni profesori s europskih sveučilišta. Moram reći da mi je to uvelike pomoglo, obzirom da sam čula i naučila mnoge stvari za koje možda nisam imala priliku konkretno ovdje. Te naravno ta razmjena iskustava i umrežavanje od velikog značaja, jer upravo na taj način i rasteš u svakom smislu te dobivaš ideje za dalje. Da nije projekta Erasmus Plus, možda bi do takvih prilika bilo mnogo teže doći. Sveučilište u Mostaru jedna je od prvih visokoškolskih institucija koje su pristupile ovom projektu Europske unije. Moram naglasiti da je ovaj period od 14. godine na neki način prijelomna točka za nas, jer smo počeli raditi na jačanju mobilnosti kao i nekih drugih aktivnosti koje nudi Erasmus program. Mi se uglavnom fokusiramo na mobilnost, međutim prednosti Erasmus programa su brojne. Prije svega možemo razvijati cjeloživotno učenje, raditi na zajedničkim novim projektima. U izaslanstvu Europske unije u BiH ističu kako je Erasmus Plus njihov najuspješniji program u našoj zemlji. Činjenice govore da sudjelovanje u programu studijske razmjene uz ostalo povećava šanse za zapošljavanje mladih i manje vremena provedenog na burzi rada. Bosna i Hercegovina u Erasmus Plus programu sudjeluje kao zemlja partner. Vjerujemo da su Bosni i Hercegovini potrebni mladi, obrazovani ljudi koji dobro razumiju Europsku uniju i koji će sudjelovati u procesu pristupa Europskoj uniji. Svi koji sudjeluju u programu su ujedno i ambasadori programa i važno je proširiti vijest o ovome, potaknuti i motivirati druge da se prijave i iskoriste priliku. Priliku je do sada iskoristilo više od 8000 mladih iz naše zemlje koji su sudjelovali u razmjenama, a interes i broj prijava raste. Podaci su iz Europske unije u Bosni i Hercegovini. No od Erasmus Plus programa nemaju koristi samo studenti, već i nastavno osoblje. Tako je sveučilište u Mostaru početkom srpnja organiziralo treći Erasmus Plus Mobility Week. I'm from the Czech University of Life Sciences in Prague. Dolazim s Praškog sveučilišta prirodnih znanosti. Zahvalna sam na pozivu jer nikada nisam bila u Mostaru. Uživala sam u programu. Preporučila bih kolegama da nam se pridruže da razgovaramo o Erasmus Plus programu, ali upoznajemo nove kulture i rad drugih sveučilišta kako bi se povezali. Gratitude for your kind invitation. Hvala na pozivu, ali i na naporima da se organizira ovaj događaj. Vidimo se iduće godine. Inače, Europska komisija nedavno je sveučilištu u Mostaru dodijelila Erasmus povelju u visokom obrazovanju, što je bila uz ostalo ulaznica u inicijativu europskih sveučilišta. Mi smo prvo sveučilište u Bosni i Hercegovini koje je ušlo u jednu takvu mrežu kao punopravna članica i to je ono što nam je posebno drago. Kroz inicijativu europskih sveučilišta nama se otvara mogućnost puno veće mobilnosti na partnerskim institucijama, znači tu će biti 9 sveučilišta uključeno, bez papirologije koju inače sada moramo imati. Ovi savezi omogućuju studentima da steknu diplomu kombiniranjem studija u više europskih zemalja, što doprinosi međunarodnoj konkurentnosti visokoškolskih ustanova u Europi. Sveučilište u Mostaru kao jedan od 9 partnera Europskog univerziteta za mir, pravdu i inkluzivna društva našlo se među 7 novih saveza za koji je predviđen iznos od gotovo 14,4 milijuna eura za početno razdoblje financiranja od 4 godine.